Je li danas ovjerio? Znači, nema 300 šansi, dadnemo mu jedno, dvije i nema dalje, jel? I to je tu. Eto. Znači, danas je ovjerio opstanak. Ostaje, ja. Da je izgubio, išao bi na klanje. Koliko mu je godina? 600 mjeseci imao 4 godine. Pa mladi on. Ja, mlad bik, ali ne moraš mu davati 200 šansi. Znači, može 2, 3, to je tu. Živio i sretno. Vidim.